Učestale kišne padavine nestabilno vrijeme vodi ka tome da sve manje imamo mogućnosti da ispunimo standarde Evropske unije, kada je u pitanju izvoz mlijeka iz naše zemlje na to tržište, kažu u grupaciji mljekara pri kantonalnoj privrednoj komori Tuzla. Ističu da niti domaći mljekari nisu optimistične kada je u pitanju ovogodišnji kvalitet mlijeka. Stanje bi se moglo pogoršati ukoliko se u ovaj problem ne uključe stručnjaci. Predsjednik ove grupacije smatra da bi mljekari prije svega morali proći edukacije o korištenju kvalitetne stočne hrane, jer sudeći po vremenskim uslovima, trenutno koriste nekvalitetnu koju sami proizvedu. Kad je u pitanju sjenjaža, zašto to govorim o sjenjaži? Naš standard u Federaciji Bosne i Hercegovine u odnosu na Srpsku republiku, mi zaostajemo jedno 70% od tih ljudi, jer ti ljudi su vagda čitav vijek, što kaže, i vjekove pravili i proizvodnju tu, kad je u pitanju poljoprivreda, ovdje uništenjem industrije, mi smo prešli na ovu drugu stranu i nemamo te uvjete, nemamo ni kvalitetnu opremu da mogli praviti silažni od zelenih trava, odnosno uvjeta luceške djetelne, ne znam ja koji drugi sve, da bi pravili silažni travnatu silažu koja je proteinski jača, a ne ovako nekvalitetno sijeno koje samo može, gdje očekujem napad mikotoksina, gdje će se odraziti, ne daj Bože, i nekvalitet mlijeka i pojavu aflatoksina, gdje će prestati sa otkupom i sa svim. Kada su u pitanju prethodne godine, 2016. i 2017. su bile dobre kada je u pitanju kvalitet mlijeka. Tih godina na području kantona proizveli smo oko 30 milijuna litara godišnje. Ova godina ne obećava, procjene su domaćih mljekara. Do ovog vremenskog perioda je korištenje prošlogodišnjih priprema kabastih hrana. A sad ulazimo u 2018. godinu gdje već ljudi počinju koristiti ove proizvodnje koje ne daju niti malo dobre rezultate. Kad je u pitanju crna žita, to se odnosi i na upotrebu ljudstva, brašna i svih drugih potreba za ishranu i ljudstva, a tako isto i u stočnom fondu nema dobre rezultate. U grupaciji mljekara istakli su zabrinutost jer bi ova godina mogla biti kao i 2013. kada smo imali velike količine mlijeka, ali ne i dobar kvalitet.